Lav Lađević iz Zapisa kluba Ultra u stazi broj 4, 13-25. Za proglašenje još jedan Jukić, Demel i Gale. Mlađi kadeti Agrama, 200 metara preko Nešivu, Jukić, Samec, Iva Šimić i Paola Bajk. Najbolji ovdje prijavljeni rezultat. Uspješno, odnosno neuspješno. Ovih utrka na 100 metara za žene. Treba ovaj div tamo će preskočiti lagano 3 metara. Podsjetimo Marija Bukvić, Zora Andrović i Maja Števanja, ako su sve tamo. Čini se da nisu još sve tamo, pa ćemo najaviti onda skupinu broj 4. Luka Gabrik, Borna Šojić, Ivano Škurla, broj 4, ugroziti 11-11. Kako samo tako će ovdje biti uvjeti i naravno kako je ko u kojoj formi danas, a to ćemo sve uskoro. Tamo još na prepanama se probava zadnje probe prije tijela, očito također je bilo još tu dobrih hitaca, a za proglašenje, ako jesu sada... za proglašenje Sig Braun Čukman for medal ceremony, please, Sig Braun Čukman. Koji trenutak sa startom 800 metara za žene. Tu nam rekord mitinga drži Maja Pačarić, 2.08.40. Motka je tamo na 3.70, neuspješno. Tamo Bubalo sada na 3.90, da vidimo... Tamo sada da vidimo treći pokušaj Leje Bubalo, ovo je bio najbolji pokušaj.